Po 11. puta Slavonski Brod pretvorio se u meku za bajkere. No ovoga puta zbog vremenskih okolnosti mega bajker susreti održali su se na cesti prema Poluju, što nije umanjilo cjelokupni dojam. Dapače, po tko zna koji puta dokazano je kako naši ljudi ne odustaju, a to se cijeni što su pokazali ljubitelji motora i dobre zabave iz raznih krajeva. Čuo sam da je dobro, zbog toga sam i došao. Ostaću do kraja, do nedjelje ujutro. Organizacija je dobra, odlična, nemam šta reći na to. I doći mi svake godine idući susreta kako god bude dolazimo. Dolazimo toliko godina, nekih 6-7 godina ranije ovdje. Provjereno je, zagarantovano je dobro, tako da ne odustajemo. Sa motorima smo tu 12 dana. Došli smo, bukvalno iz Hamburga smo stigli. Mala turneja po Balkanu, 12 dana. Motorijada Orašje, Sremska Mitrovica, Beograd, Sarajevo, Mostar, Dubrovnik, Split, Banja Luka i danas Slavonski Brod. Cesta prema omiljenom brodskom izletištu na nekoliko se dana potpuno promijenila. Tako je pozornica bila smještena ispred posljednjeg zavoja spomenute prometnice sa šatorima ispred, koji su označili kako ovi susreti nisu samo najveći, već i najduži u ovom dijelu Europe. Odavde imamo 150 metara šatora i onda 150 metara prostora i onda je razlaz. Ali s tim da se Braco Radović ove godine posebno potrudio da ima 3 seta zvučnika da bi ovo sve ozvučio. Ovo su specifični moto susreti u ovom dijelu Europe. Tu je 1/3 bajkera, a 2/3 građana. I nama je drago da ovi građani grada Slavonskog Broda nas podržavaju. I zato nam nije žao da uložimo ovakav veliku trud. Glazbeni dio programa još jednom je bio kombinacija više stilova, ne bili zadovoljni bili svi posjetitelji. Zanimljiv nastup pripremio je Kawasaki Trip, koji su se vratili na bajkerske susrete nakon 2 godine. Biće sati 15 rock'n'rolla, panka, svega. Biće veselo, se nadam. Drugačija ekipa, malo je tvrđa ekipa. Malo gitare, ovo ono. A mi smo nekada vozili motore kad su bili onak normalni. Šaran na rašljima je bio odličan. Šaran na rašljima je bio super. Naravno, kako su u široj publici tijekom 2 večeri najpoznatiji bili Psiho Modo Pop i Željko Bebek s repertoarom Bijelog dugmeta, no svi su bendovi na svoj način zabavili bajkere, rockere, punkere i ostale. Ne smije se zaboraviti kako je cijeli događaj imaju humanitarnu notu. Našli smo jednu obitelj sa 5 djece u dobi od valjda 2 do 14 godina. Teške financijske situacije, pomoćemo njima, prodajemo majice i grickalice i sam prihod ide njima. Bajkeri se s brodskih susreta sada sele dalje, na redu je turneja po cijeloj Slavoniji. Kada se sve zbroji i oduzme, iza nas su vrlo uspješni 11. mega bajker susreti, koji su pokazali kako se uz veliku volju i unatoč raznim neprilikama sve može jako dobro pripremiti. Ipak nadajmo se kako se već sljedeće godine susreti vraćaju tamo gdje je to prema mišljenju većine i najbolje.